otočki virovi. Nisu ni jezero, nisu niti potok, a nisu bome ni rijeka. Ljepota je to Vukovarsko-srijemske županije. A s nama na druženju upravo danas, nedjeljom zajedno, je Tomislav Šarić, voditelj marketinga i financija jednog vodenog bogatstva koje skrivaju stoljetni hrastovi, a to je bio ekološko-edukacijski centar Virovi. Pa evo, prema tome, uživajte u nastavku. Dragi Tomislave, dobro nam došao na druženje. Dobar dan i hvala vam na pozivu. Hvala tebi puno i cijelo tvojoj ekipi. Evo, za početak, onako nekakva tvoja ocjena ovog dijela Slavonije, evo našeg grada. Došao si nam koji puta? Prvi? Prvi puta sam ovdje, da. Bome i na televiziji naše, je li tako? Da. Eto, onda imamo sjajnu priliku predstaviti ovo sve iz najave. Ja ću ti malo pomoći pitanjima, a ti nauči i mene i naravno naše gledatelje i uputi odgovorima. Jesi spreman? Spreman. Može. Evo, zanima sve nas zapravo što je zamišljeno provesti i stvoriti projektom o kojem ćemo pričati, točnije vrata Spačanskog bazena, izgradnja i opremanje, kao što smo rekli, bioekološko-edukacijskog centra Virovi. Tako je. Projekt je pod nazivom Vrata Spačanskog bazena, izgradnja i opremanje bioekološko-edukacijskog centra Virovi. Ovim projektom provodi se posjetiteljska valorizacija posebnog rezervata šumske vegetacije Lože i Virova, zapravo cjelokupnog Spačanskog bazena koji je pod zaštitom, pod Naturom 2000. Nositelj projekta je grad Otok, prijavitelj i nositelj projekta, a partneri na projektu su bili javna ustanova za upravljanje zaštićenim prirodnim vrijednostima Vukovarsko-srijemske županije, turistička zajednica naše županije te udruga za zaštitu prirode i okoliša Zeleni Osijek. Ovim projektom... Da, to bi bilo dobro saznati. Ono, u konačnici, produkt zapravo svih zamisli čemu najviše treba doprinijeti? Kakav je nekakav cilj svega ovoga? Pa, ajmo reći, mi, naš je plan staviti u funkciju do sad neiskorišteni turistički potencijal Spačanske šume, za koje smatramo da ih trebamo približiti što domaćim ljudima, što našim potencijalnim gostima. Tako i je. Stvoriti jednu novu turističku destinaciju. Bome ste stvorili ovaj sjajan prostor uz sve aktivnosti i sadržaje koje nudite, na koje ćemo se evo malo onako preusmjeriti kroz par minuta. No dobro je spomenuti evo i o kojoj vrijednosti je riječ. Projekt je vrijednosti ukupne preko 25 milijuna kuna, od čega je dio sufinanciran bespovratnim sredstvima Europske unije iz Europskog fonda za regionalni razvoj, gotovo 19 milijuna kuna bespovratnih sredstava. Također sufinanciran je sredstvima Ministarstva regionalnog razvoja iz fonda za sufinanciranje provedbe projekata, gotovo 6 milijuna kuna, te je dio sufinancirao, jedan manji dio, i grad Otok. Evo, sada se malo onako orijentiramo na sve te aktivnosti i sadržaj i zapravo za koga je zamišljeno, osmišljeno sve. U toj cijeloj priči zapravo uzete su u obzir potrebe svih nekako ciljnih skupina i osmišljeni su nekakvi i posjetiteljski i naravno edukativni sadržaj takvog karaktera da se po potrebi oni onako mogu prilagoditi zapravo apsolutno svima. E sada, kome točno i konkretno? Da, imate pravo. Kroz osmišljavanje projekta uzete su u obzir sve relevantne skupine od predškolske i školske djece, studenata, znanstvenika, pa sve do individualnih posjetitelja, team building grupa, obitelji s djecom, ja vam reći svih zaljubljenika u prirodu i gastronomiju, možemo reći slobodno. Evo, možete nas i upoznati i naravno malo više predstaviti što sve zapravo nudi ovaj bio ekološko-edukacijski centar Virovi. Zanima, vjerujem, sve nas da nas onako malo više provedete kroz taj i gastro dio, jel tako, i wellness i društveni slijed aktivnosti i sadržaja. Da, ono što će vaše gledatelje vjerojatno najviše zanimati, što oni tamo mogu vidjeti i doživjeti. Ono što sam centar nudi je smještani kapacitet, 15 soba, sve skupa je tu 62 kreveta.
restoran sa autohtonom slavonskom kuhinjom. Također sad je u funkciji i vanjska terasa zbog ove epidemiološke situacije. Mi smo otvorili i vanjski dio i veliku terasu sa nekih 60-ak mjesta plus jednu nadstrešnicu u obliku suvare koja je zaštitni simbol grada Otoka, gdje također možemo smjestiti 30-ak ljudi. Znači, ajmo reći, restoran kapaciteta gotovo 200 mjesta sve ukupno. Multimedijsku dvoranu koja je jedan jedinstveni zamišljeni koncept pod nazivom Očima prirode, gdje na jedan moderan način možete pogledati spačvansku, to jest bioraznolikost spačvanske šume kroz oči orla štekavca, jelena koji trči kroz šumom, ribe koja plovi našim virovima. Znači, jedan ono moderan pristup preko pametnih stolova i videozida. Također jedan kutak za djecu, ajmo reći Kids Corner sa igricama za djecu. Tu je konferencijska dvorana koju možete koristiti za predavanja, konferencije i slično. Kao jednu dodanu vrijednost kroz projekt mi smo odlučili se podignuti, ajmo reći, taj objekt na jednu malo višu razinu, pa smo se odlučili izgraditi i wellness. Tako da na drugom katu zgrade imate i wellness sa hidromasažnom kadom, saunama, možete koristiti usluge masaže i tako dalje. Što se tiče ovih outdoor aktivnosti, već ranije su izgrađene poučne šetnje kroz šumu u duljini otprilike nekih 6 km poučnih šetnji uređenih šumskih puteva sa infopločama o flori i fauni spačvanskih šuma, gdje možete proći, prošetati šumom i naučiti nešto novo. Također, tu je nabavljen i panoramski brod kapaciteta 50 osoba. Brod je inače na solarni pogon, te nudimo i najam kajaka, kanua, brdskih bicikala, možete iznajmiti tradicionalni drveni čamac, opremu za ribolov i uputiti se na virove. Evo, ja pokušavam to sve nabrati na prste, ali mislim da nemam toliko prstiju. I evo, hvala ti puno na, naravno, prezentaciji, posebice ovakoj iscrpnoj, sadržajnoj, nakon koje mi se svi, vjerujem, uputili na virove. Evo, poznato nam je da su očekivane koristi zapravo od samog projekta višestruke. E sada, vi nam naglasite još o kakvom doprinosu, osvještavanju i nekakvim ovako otvorenim, mogu slobodno reći, opcijama, jer je riječ za radno mjesto i sl. Da, pa koristi stvarno jesu višestruke, od doprinosa gospodarskom razvitku preko osvještavanja lokalne i šire zajednice o zaštiti prirode, pa sve do stavljanja u funkciju neiskorištenih turističkih potencijala. Naravno, kroz sami projekt, nakon završetka projekta, osnovana je ustanova pod nazivom Virovi, osnovao je grad Otok, koji je dao na upravljanje i korištenje objekt, bioekološki centar i sadržaj. Ta ustanova trenutno broji 15 zaposlenih sa tendencijom rasta, kako bude obujam posla rastao, a mi već sada možemo reći da poprilično smo ugodno iznenađeni odazivom i zanimanjem, tako ćemo i mi rasti i razvijati se. Naravno, osim toga, ajmo reći da će naš bioekološko edukacijski centar pokrenuti zapravo turizam na našem području, a za sobom povući i ajmo reći lokalne OPG s kojima mi već imamo suradnju, jer mi tamo želimo nuditi domaće autohtone slavonske proizvode kao što su kulen, slanina. Znači, naš, ajmo reći, jedan od zadataka je osim razvijati turističku priču i uključiti domaće stanovništvo u razvijanje te naše turističke ponude. Ovo zvuči zaista sjajno, je tako da vjerujem da ćete tako i provoditi i da će se svi posjetitelji tako i osjećati na virovima. E sada, otvorenje je proteklo. Možete li nam kratko ispričati kako je proteklo? Da, upravo ste. 1. svibnja smo imali otvorenje. Evo,
ovo je sada tek drugi vikend koji radimo. Mm-hmm. Mi smo i više nego ugodno iznenađeni. Prvog vikenda je tu, ja mislim, nekoliko tisuća ljudi već prošlo. Ali ste imali kapacitet za sve njih. Jesmo, ali mislim da su djelatnici, ono što se kaže, pali s nogu, ali svi smo zadovoljni s tim odazivom i komentari su i više nego pozitivni. Evo, sjajno, jako mi je drago. I evo, vjerujem da bi mogli čak onako i zaključiti ovo gostovanje nakon ovakve priče s jednim pozivom na vaše društvene mreže, jel, na kojima ste aktivni i ovako direktno na samu posjetu Virova. Pa evo, slobodno. Da, aktivni smo na svim društvenim mrežama, na svim platformama, slobodno za sve informacije posjetite našu web stranicu virovi.hr, tamo ćete uvijek naći svježe informacije, također društvene mreže, Facebook, Instagram, YouTube kanal, gdje ćemo mi kako što nove aktivnosti ili predstavljati. Predstavljamo, stavljamo u ponudu. Ništa ne možemo propustiti. Samo možemo posjetiti vaše društvene mreže i onda, vjerujem, nakon njih vas direktno. Tako, evo, mi smo otvoreni od 1. svibnja za sve posjetitelje. Radimo 7 dana u tjednu. Naš smještani kapacitet radi od 0 do 24 sata. Evo, pozivam sve vaše gledatelje da provjere što mi to nudimo i posjete nas, i da naravno se uvjere. Evo, hvala ti puno, Tomislave, na gostovanju, na vremenu, na ovakvoj prezentaciji, na ovakvim sadržajima, evo, i ovako riječima na svemu, evo, što radite za sve posjetitelje i šire. I mislim da bi bilo sjajno da sada pogledamo jednu reportažu koju je onako zabilježila kamera naše televizije. Hvala vama na pozivu i hvala vam što promovirate kontinentalni turizam. Evo, puno ti hvala. A naši gledatelji, vrijeme je da pogledamo, kako smo rekli, i reportažu, da onako malo osjestite i barem ovako preko oka naše kamere imate novi doživljaj bioekološkog edukacijskog centra Virovi. Uživajte u nastavku.